tiskovnu konferenciju autohtone Hrvatske stranke prava. Ovo nam je završna tiskovna konferencija, za parlamentarne izbore, za izbore za Europski parlament. Želimo se obratiti hrvatskom narodu i hrvatskoj javnosti da autohtona Hrvatska stranka prava ponovno poziva sve one koji ne žele izaći na izbore, one koji su razočarani stanjem u Hrvatskoj, da to nije rješenje, da upravo pomažete onima zbog kojih ne želite izaći na izbore. I plavi i crveni će biti sretni ako vi ne izađete na izbore, jer onda će njihova mašinerija koja će mora izaći na izbore dobiti ponovno rezultate i ući u Europski parlament. Autohtona Hrvatska stranka prava na ove izbore izašla je ne iz interesa, ne iz razloga da budemo sutra u Europskom parlamentu i primamo 14.770 eura, nego da jasno i glasno govorimo o štetnosti ulaska Hrvatske u Europsku uniju i mislim da smo o tome dosta javnost upoznali. Znači, još jedanput pozivamo sve one koji ne misle izaći na izbore, da izađu na izbore, da kazne one zbog kojih ne žele izaći na izbore i da ne vjeruju anketama preko medija, jer te ankete su plaćene upravo od ovih stranaka koji su na vlasti, vašim novcima, da s vama manipuliraju i da na kraju vama sugeriraju da nemate za koga glasati i da ne izađete na izbore. Ne, hrvatski narode, izađi na izbore i kazni ovu politiku koja tjera mlade iz Hrvatske, koja zapošljava iz Beograda, iz Sarajeva, planiraju ove godine 63.000 ljudi zaposliti, već dolazi u Istru puni autobusi iz Beograda i Sarajeva. Kaznite politiku koja je dovela da umirovljenici kopaju za 50 lipa po kantama za smeću. Kaznite one koji su vam donijeli zakon o blokadama žiro računa koje ne postoji u svijetu. Kaznite one koji su vam uveli najveći PDV u svijetu, a to je 25%. Kaznite one koji su doveli da se branitelji ubijaju, da ima preko 3000 branitelja koji su digli ruku na sebe. Kaznite one koji su donijeli zakon da imamo najveći porez na dohodak. Kaznite one koji su donijeli da je država najveći kamatar. Kaznite one da imamo da nam je hrana skuplja nego u Europskoj uniji ili Njemačkoj, ili da imamo hrvatske plaće, europske cijene. I još jedanput također stavljam jedno pitanje Državnom izbornom povjerenstvu, koliko birača ima u Hrvatskoj. Da li po broju koliko su oni objavili na svojoj tiskovnoj konferenciji da su tiskali 3.100.000 glasačkih listića, ili po onom iz Ministarstva uprave gdje su dali da se skuplja za referendum do 67 za mirovinu 3.700.000 birača. Znači, autohtone Hrvatske stranci prava nije jasno da li ima 3.700.000 ili 3.100.000. Zato ne vjerujemo puno u ove rezultate na izborima, zato što ukinuli su promatrače. Na izbore se dolazi da se samo zaokruži, ne potpisuje se svojim vlastoručnim potpisom da si glasao. A treće, zbog APIS-a, kod kojega nema ni promatrača ni kontrole, koji je u vlasništvu
Republike Hrvatske, znači stranke koja je na vlasti, i oni nama mogu dati da imamo u Koprivnici 70 glasova, a mi smo dobili 270. Također, na izborima za županiju prije evo godinu i pol dobili smo 1600 glasova, no samo na području Koprivničko-križevačke županije, pa zato upozoravamo i APIS neka pazi, jer smo mi ipak učinili neke svoje mjere da vidimo da li će naši da li će nam krivotvoriti izbore ili nam neće krivotvoriti izbore. Zato smo pozvali naše birače da kod glasanja fotografiraju listić, tako da ne može doći do toga da nam se prikaže kao što je prošle godine bilo u Dubrovniku, gdje je žena bila na listi i gdje su je državno izborno prvenstvo APIS dalo da je dobila 0 glasova kada se ona žalila. Onda su je priznali u tišini da je dobila 136 glasa. Znači kako? Da se nije žalila, dobila bi 0 glasova. Tako da vladajuće strukture na vlasti imaju sve mehanizme da mogu lažirati sve izbore, a i za nas negativni Vladimir Šeks je rekao da nikad hrvatski narod nije ni odlučivao na izborima, nego da se to sve odlučivalo van Hrvatske. Tako da, autohtona Hrvatska stranka prava je izašla na ove izbore za Europski parlament sa ciljem da govori o štetnosti ulaska Hrvatske u Europsku uniju, da što govori o samoj štetnosti koja ova vlada radi protiv hrvatskom narodu, a što se tiče izbora za Europski parlament, tu ćemo se biti jako dobro pripremiti, za Sabor Republike Hrvatske ćemo se jako dobro pripremiti i nećemo biti sami, nego ćemo biti u jednoj velikoj pravaškoj koaliciji gdje očekujemo da hrvatski narod se probudi i mislim da će se hrvatski narod probuditi, jer hrvatski narod ne može trpjeti taj teror koji vlast radi prema samom svom narodu. Evo toliko od mene. Milan Mingula, također na listi autohtone Hrvatske stranke prava za Europski parlament i dopredsjednik stranke. Autohtona Hrvatska stranka prava je bila od samih početaka protiv ulaska u Europsku uniju. Razlozi našeg protivljenja ulaska u Europsku uniju su sljedeći. Prvo, nismo ravnopravni ni po jednom pitanju u Europskoj uniji. Mi služimo Europskoj uniji samo za uvoz u Hrvatsku raznoraznog smeća, gdje naši predstavnici vlade uzimaju velike provizije, a u istog momenta zapostavljaju naše gospodarstvo. Takvi ljudi nas ne mogu predstavljati u Europskoj uniji i zato im ne treba vjerovati ni jednoj ovoj parlamentarnoj stranci koja nam nudi blagostanje. Vidljivo je koliko im je stalo do hrvatskog naroda po Hrvatskom saboru. Rasprave se vode u prisustvu 10-15 ljudi. U Europskoj uniji oni samo zastupaju svoje osobne interese, a ne interese hrvatskog naroda. Mi ćemo biti uz Europsku uniju onog momenta dok ćemo biti ravnopravni standardom Njemačkoj, Austriji, Engleskoj i ostalim članicama u Europskoj uniji. A ovi ljudi koji sad žele, koji su nas do sad predstavljali u Europskoj uniji, oni ne mogu nas zastupati s osobnim interesima. Jedina autohtona Hrvatska stranka prava može zastupati iskreno i rodoljubno u Europskoj uniji hrvatski narod i donesti boljitak. Stoga, molim sve da izađete na izbore, da dadete svoj glas autohtonoj Hrvatskoj stranci prava, a ne onima koji su vas 89. varali i lagali i dotjerali do ovog standarda.
prikazuju ovih dana na televiziji da nam je 6800 prosječna plaća. Ja tvrdim da 70-80% hrvatskog naroda živi na minimalca, to je 3100. Tako reći, na 7000 kuna standard su nas, odnosno povećali prosjek plaće, podobni. Jer danas u Hrvatskoj samo se mogu zaposliti podobni, a vrijedan hrvatski narod, mladi narod, perspektiva Hrvatske ide trbuhom za kruhom pute u Irsku, Njemačku. Ako smo mi članice Europske unije, znači mi moramo stvoriti standard da od svojeg rada čovjek, Hrvat i građani Hrvatske mogu uzdržavati sebe i svoju obitelj. Ne možemo trpjeti opljačkanu Hrvatsku, opustošenu Hrvatsku i nepravednu Hrvatsku. Stoga još jednom vas pozivam na ove izbore da kažemo ovima koji su uništili Hrvatsku od 1989. sve do danas, dosta je toga. Hrvatska stvarno nije slobodna i učinimo Hrvatsku slobodnu za sve građane, a ne samo za njih koji danas vladaju Hrvatskom. Hvala. Nikola Lukić, drugi na listi se osjeća. Hrvatskom narodu, dragi hrvatski narode, opljačkani, poniženi, osramoćeni. Evropska unija je masonska organizacija, masonska država koja je okupirala u Europi male države koji nemaju nikakve koristi od Europe nego samo štetu. Hrvatska je uništila, mi smo bili protiv da ulazi u Europsku uniju, a uništila je u Europsku uniju nespremna. Mi plaćamo, a ništa iz Europske unije ne izvlačimo. I još plaćamo kaznu zato što nismo, a oni znaju da ne možemo to ispuniti. Dakle, čine nam toliku štetu da ne mogu opisati. Europska unija je nama donijela da smo 200.000 hrvatskih intelektualaca u koje je uloženo najmanje 100 milijardi poklonili Njemcima i drugim zemljama u svijetu. Dakle, hrvatski čovjek, hrvatska majka, hrvatski otac koji je od rođenja pa do završetka fakulteta ulagao u svoju djecu, mi smo ih sad strancu dali badava. Ono što je Jugoslavija napravila za vrijeme razbojnika Tita, to su ovi danas napravili na jedan drugi način. Samo što su oni poslali onda nepismene ljude, a ovi su gotove, školovane ljude istirali iz Hrvatske. Jugoslavija je pljačkala Hrvatsku, ali nisu sjekli stabla. A ovi su posjekli stabla, uništili sva poduzeća, sva poljoprivredna dobra. Sve što je proizvedeno, što je proizvodilo, to su uništili. I istirali hrvatski narod iz Hrvatske. Planiraju, valjda planiraju nekome drugom ovu zemlju dati. Ne hrvatskom narodu. Jedan izbjeglica dobije 2000 kuna za hranu. Badava stan i za odjeću dobije. Što dobije hrvatski čovjek? 2500-3000 kuna. To mu je i za stan, i za hranu, i za odjeću. Dakle, izbjeglice su u prednosti, ništa protiv izbjeglica, onaj ko je pobjegao od rata, ali to dolaze u Hrvatsku mladi, sposobni vojnici koji planski dolaze u Europu i planski osvajaju Europu. Hrvatska je branila 500 godina od Turaka, od Islama Europu, a oni mi sad dovode sami u Europu. Što želi Europska unija? Želi Europska unija uništiti vjeru, naciju i obitelj. I kad to troje uništite, onda ste uništili sve. Ko je donio kulturu Europu? Kršćanstvo. Zabranjen križ. U ustanovama je zabranjen križ u Europskoj uniji.
Je li to stvarno tako da manjina terorizira većinu? Lespe ili slični dolaze pred katedralu, ponižavaju katoličku crkvu, tamo se žvale pri crkvom, ništa ja protiv toga nemam u četiri zida, ne krade što hoće. Ali u javnosti to nije normalno. Dakle, čini se sve da se Hrvatska uništi. Čiji je to cilj? Cilj je masonske organizacije, masonerije. Masoni su stvorili komunizam, nacizam i fašizam. Iz iste kuhinje to izlazi. U Austriji, u Njemačkoj, petokraka zvijezda je dozvoljena. 30 puta više je ubila petokraka zvijezda nego zloglasni Haken Kreuz. U Hrvatskoj državi, za vrijeme nezavisne države Hrvatske, bila je zabranjena nacistička, fašistička i komunistička stranka. Svi oni koji su rušili Hrvatsku državu, režim ruši, svaki režim koji ne valja ruši, ali ne državu. Da nisu srušili onda državu, mi ne bi imali obrambeni domovinski rat. Međutim, ti šumnjaci, partizani, okupatori jugoslavenski koji su ušli u Zagreb, oni nisu oslobodili Zagreb, oni su okupirali Zagreb. Pogledajte centar grada. Ko stanuje u centru grada? Oni koji su pljačkali, koji su vješali po kandelaberima u Zagrebu ljude. Ako mu se sviđala moja djevojka, onda je mene ubio da bi uzeo moju djevojku. Ako mu se sviđao moj stan, uzeo je moj stan, a mene je ubio. Dakle, to je taj takozvani partizanski oslobodilački pokret. Bilo je partizana koji su se borili protiv Talijana. To je sasvim nešto drugo. Ali ovi koji su došli u Zagreb, koji su okupirali Zagreb, sjetite se Hrvatskog proljeća. Mnogi misle da je Hrvatsko proljeće pripremano u Zagrebu. Ne. Hrvatsko proljeće je pripremano 68. godine u Beogradu i priseljeno u Zagreb. Na Bakarića, Bilića i ostale, a Bilić i Bakarić na Savku i Tripala i druge profesore. Dakle, dokle ćemo nasjedat na tuđe smicalice? Još su napravili nešto što je jako bitno u ono vrijeme bilo. Polijepili su im svima hrvatske grbove. Da zna milicija koga će tući. U Hrvatskoj, momentalno, najveći štetočina hrvatskom narodu je Pupovac. On ulazi u Hrvatski sabor sa žutom vrpcom oko ruke. Simbolizira židove. Kako su židovi morali nositi žutu vrpcu, tako je on sebi jušao je tako u sabor. Radi sve protiv hrvatske države. Nije normalno da papa pita onoga ko pjeva četničke pjesme da li je Stepinac svet ili nije svet. Ja se čudim hrvatskom narodu, čudim se hrvatskim intelektualcima, Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti. Di su oni, jesu to još uvijek jugoslavenski akademici, jesu to hrvatski akademici? Zašto ne dignu svoj glas? Srpski akademici su hodali po drugim državama i širili propagandu da je Stjepinac, da je hrvatski narod na čelu sa Stjepincom ubio 1.700.000 Srba. To je širio Vladimir Deger i slični njemu. Najveći neprijatelj hrvatskog naroda je laž. To je sotonsko djelo. Laž je sotonsko djelo. Ima ona izreka u hrvatskom narodu. Ponovi laž tri puta, pola je istina. Mi se ne suprotstavljamo. Četnici dolaze u Jasenovac, u Jadovno ili što znam.
lažu, niko se tome ne prostavi. Čak idu na domjenke, poslije toga i smiju se, i grle se, i ljube se. Pa kome služe ti ljudi na čelu? U saboru, recimo, predsjednik Hrvatskog sabora, najveće tijelo. On se pokunio u Beogradu kad su pogazili hrvatsku zastavu. Mjesto da je sazvao konferenciju za novinare. Pa rekao, ljudi, ovdje u ovoj skupštini je ubijen Radić i njegovi prijatelji. Ne, on se pokunio, skupio, imamo predsjednika sabora koji je dobio 800 glasova u svom kraju. Zamislite, čovjek u saboru i on 800 glasova, on je taj. Zašto? Zato što je podoban. Zato što je klimav. A u Dalmaciji za klimavce imaju jednu riječ. Kad magarac u zobnicu naspete, zove on klima i kaže hvala. Dragi hrvatski narode, izađite na izbore. Iako smo protiv Europske unije, ja kad bi došao u Europsku uniju, ja bi je gledao rušit, jer to je okupatorska država, neprijatelja država, ne samo hrvatskog naroda, nego svi demokratski naroda, posebno naroda koji su kršćanstvu, posebno naroda poljskog i hrvatskog, jer je sam Marks rekao da bi komunizam zaživio, moramo uništiti Hrvate i Poljake. Moramo i austradirati. Ja sam je čitao na njemačkom. Moramo i austradirati. Dakle, to je to. Izađite na izbore. Ima časni i pošteni ljudi. Nisu svi političari potkupljivi. Toliko od mene. Hvala. Ćeš ti izvijeti buš nešto rekao? Da. Evo, stranci su manje više rekli sve i stavove autohtone Hrvatske stranke prava, ali mene najviše od svega muči ono što nam želi prikačiti kao s negativnim predznakom, a to je riječ nacionalizam. Ja jednostavno ne mogu razumjeti zbog čega ta riječ nacionalizam treba imati negativni predznak za sebe. U svakom popisu stanovništva svako od nas se izjasni i kaže, ja sam napisala, ja sam Hrvatica. Ja danas kažem, ja sam ponosna Hrvatica na svoju prekrasnu domovinu, ponosna sam na naše branitelje, na sve ono što su, na sve one koji su svoj život položili, koji su na otak naše domovine, vrlo to često kažem, sve one koji su golorukih krenuli u rat i bili su u stanju dati sve za ovu državu. Gdje su sad ti? Većina njih je na marginama društva, nema. Obranili smo se dakle od poznatog neprijatelja. Znali smo da je to Jugo-Rumada sa četnicima, a može se reći koji kakvi četnički neorganiziranim bandama i organiziranima. Gdje se da tako možemo? Za šta su se ti ljudi borili? Kada su se vratili, nestali su naše tvrtke. Gdje su naše velike tvrtke? Evo, gradi se most, prekrasno, prenamijeniti most, napravit će ga Kinezi. Ali koliko se ja sjećam, u Hrvatskoj su postojale vrlo poznate tvrtke u cijelom svijetu koje su gradili, znači tvrtke za visoku i za nisku gradnju. Gdje su nestale te tvrtke poznate konstruktora, tukta i da ne nabrajam sada krivo? Gdje su nestale? Ja nemam nikakvih informacija, možda to hrvatska javnost zna. Dakle, nestale su tvrtke, nama trebaju doći Kinezi i oni mogu graditi naše mostove. Što je sa Uljanikom? Ista stvar nam je sa Uljanikom. Sve potrebe u jednoj industriji, recimo u brodogradnji, su mogli zadovoljavati hrvatske tvrtke. Jer mi smo ih imali. Željezara, jala, sve čega treba, od boja i lakova, od zaštita od svega. Nema ih. Uništene su. Opet nama treba doći jedan partner da nešto napravi i koga će zaposliti. Pa nećemo zaposliti tu naše ljude. Ne znam gdje ćemo ih završiti. Oni će dovesti svoju radnu snagu. I sada se ja pitam, zbog čega smo tolike godine i sa ove bivše vlasti od nas
od naših sredstava ulagali u tvrtke za koje se unaprijed znalo da će propasti. Imali su sve kooperante. I kooperanti nisu nabavljali od hrvatskih tvrtka materijala sve što je potrebito. Možda jesu radno s nama. Dakle, po meni, u ovoj državi. Sve industrije koje su trebale i koje su bile poznate i vrednovane u cijelom svijetu su nestale. Končari, LK, Prvomajska, da ne nabrajam dalje. Da nego ne nabrajamo firme koje sam ja radila, koje također na kukavnički način predala. Dakle, sve smišljeno i ono što je moglo biti na usluzi od Uljanika, od izgradnje naših cesta, mostova, tvrtki nema. Meni je to nedopustivo, ja to ne mogu zamisliti. I mislim da sve dosadašnje vlade, svi premijeri i svi oni koji su sudjeli u tome, trebaju snositi odgovornost. Trebaju hrvatskom narodu za to položiti račun. Jer niko nema pravo to činiti. Hrvatski političari trebaju biti na usluzi Hrvatskoj državi kao pravnoj državi, a isto tako i građanima. Mi smo Hrvatska. Ja vas pitam, šta građani Republike Hrvatske nisu učinili i dali za ovu državu? Šta smo dobili natrag od ove države? Ništa. Gorčina, srđba, ljutnja. Preživljavamo iz dana u dan. I nešto što me posebno smeta, a odnosi se i naše zastupnike u parlamentu, je to što u ovoj državi, a isto tako i oni koji će nas zastupati u vani, ne postoji porijeklo imovine. Dakle, porijeklo imovine od početka Domovinskog rata pa sve do ovih godina. Da vidimo zbog čega ti naši političari koji su prisutni ovdje, a također nas žele predstavljati u toj Europskoj uniji koja za mene umjetna tvorevina, u kojoj Hrvatska nije ravnopravan član, ne može se koristiti čak i svojim jezikom, pa eto sada bi trebali i taj euro uzeti. Ništa, lijepo, fino. Dragi političari, u Hrvatskoj, sigurno ne zastupa Europskoj uniji, pokažite hrvatskom narodu svoje imovinske kartice. Od početka 90. godine, pa da mi vidimo kako svi naši političari, bez obzira u koje su stranci, imaju vile, imaju automobile, imaju tvrtke koje su poznate, koje dobro rade, skupljaju kapital, vrlo loše plaćaju, naravno radnike koje rade za njih, pa onda mi vidimo šta to znači. U tom momentu, vjerujte mi, je početak frustracije. To je početak frustracije. U naš ustav je ugrađen da je antifašizam temelj naše državnosti. Nije, to ne postoje. Je, ne postoje. Preambuli. Ne postoje. Dobro, krivo informirana. Ja se ispričavam. Ne ti pronađi gdje ti to piše, ja sam pričila. Dobro, znači varaju nas. Varaju. Dobro, e onda se moramo izboriti, ako nas varaju, da je temelj naše državnosti Domovinski rat. Jer ovu Hrvatsku nisu branili niti antifašisti, ako sam ja prije informirana, nego dragovoljci, branitelji koji su je branili i on, to treba biti uvešeno. Kroz tu priču ćemo naravno saznati ko su bili pravi dragovoljci, ko su izmišljeni bojnici, bojnice, bivši premijeri, kuda odlaze sredstva iz proračuna. Plaćamo to sve mi. Dakle, to su bitni elementi da ova država bude zemlja u kojoj će biti zemlja prosperiteta, ako su nam i žalno najavili. Država u kojoj neće biti ogorčen narod koji ne želi izlaziti na izbore, kojim se više ne da ni govoriti, niti pričati ništa, i koji smatra, a jednako se s time slažem i ja, da izbori i pokazatelji o izborima nisu mjerodavni. Ja sada postavljam pitanje, ako meni netko može odgovoriti. Moje namjere nisu loše, ali rada sam na izbranom mjestu. Svaki naš glasački listić ima broj. Jer to je istina. To smo svi imali. Mene zanima ko kontrolira da taj broj na glasačkom listiću nije dupliciran, odnosno tripliciran. Mene to već jako dugo zanima i evo ja sada koristim priliku jer apsolutno sumnjam u regularnost svakih izbora
da postoji opcija da naši glasovi također ne budu regularni i prikazani na izborima onako kako želimo. Toliko od mene, pozdravljam sve drage gledatelje, slušatelje, tko već je, živjela nama Hrvatska.